Krajem listopada 1991. godine herojska obrana Vukovara polako je popuštala pred napadima znatno nadmoćnijega neprijatelja, a sve upućivalo kako je idući na redu grad Osijek. Stoga je glavni stožer Oružanih snaga Republike Hrvatske 25. listopada donio odluku o osnivanju 130. brigade HVA, čiji je glavni zadatak bila obrana južne bojišnice grada Osijeka. Povodom 24. obljetnice osnutka 130. brigade Hrvatske vojske, vijenci i svijeća na spomen obilježima palim hrvatskim braniteljima u Čepinu i Osijeku. 130. brigada branila je južnu crtu grada Osijeka i to pod ratnim geslom "Tu ćemo i ostati". I ostali su, čime je Osijek kraj rata doista dočekao kao nepokoreni grad. Osnivanje 130. brigade su pratili već previše burni događaj u gradu Osijeku, gdje je nakon višestrukog učestalog granatiranja grada postojala velika potreba da se osnaži obrana, posebno južna obrana grada i komunikacija između Osijeka i Đakova, jer su sve pretpostavke i obavještajne informacije išle u smjeru da će neprijatelj upravo primijeniti sličnu taktiku kao što je radio sa Vukovarom. Jezgru 130. brigade činila je 3. Čepinska bojna, koja je dotada bila u sastavu 106. Osječke brigade. Upravo su branitelji iz Čepina podnijeli najveću žrtvu u zaustavljanju agresora nakon pada Antunovca, Ernestinova, Laslova, Divoša i Paulin Dvora. Moj otac, moj ujak i moja šira familija, svi su bili znači članovi, vojnici 130. brigade. Zato mi je ovo jedan velik dan, kao gospodinu Dernaju i znači svima danas koji se ovdje nalaze, za Čepina i za sve one koji su dali svoje živote. 130. brigada je do raspuštanja 30. rujna 1994. godine izgubila 63 branitelja. 22 se još uvijek smatraju nestalima. Ranjeno je njih 370, ali u svojoj glavnoj zadaći je uspjela sačuvati Osijek, a samim time i Hrvatsku. Ovo je grad koji je zaustavio 91. neprijatelj, ovo je grad heroj. Ljudi u ovome gradu su heroji, 130. brigada i svi njezini članovi, ratni zapovjednici ovog grada, ratni zapovjednici ove brigade, trebali bi imati posebnu počast u povijesti Slavonije, u povijesti Hrvatske. Jedan od tih ljudi je i pukovnik Živko Mić, koji je zapovjedanje 130. brigadom preuzeo od Nikole Huđina krajem 91. godine. Zajedništvo i jedinstvo koje je tada nas krasilo, to vidim danas. Mogu reći da dugo nisam vidio današnji dan, da će biti ovako lijep, krasan, ovoliko ljudi, sve suborci. I onda se sjetim 91. godine, kad smo isto tako sa ogromnim elanom, zanosom krenuli u stvaranje Hrvatske. Došli smo se večeras ovdje prisjetiti svih žrtava, svih hrabrih dragovoljaca i odati počast za svu onu hrabrost hrvatskih vitezova, za današnji slobodni Osijek u kojem živimo i naravno lijepu našu koja je u EU. Vječno im hvala.